Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u posljednju ovo sezonsku emisiju Pravog pitanja. U emisiji istražujemo i dolazimo do odgovora na razne komunalne, infrastrukturne i druge probleme na koje nailazite u svakodnevnom životu u Zagrebu. Gotovo 13.000 metara kanalizacijske mreže naselje Hrvatski Leskovac trebalo bi dobiti do jeseni. Zagrebački gradonačelnik obišao je radove vrijedne preko 15 milijuna kuna. Zagrebački gradonačelnik sa suradnicima obišao radove na izgradnji primarne kanalizacije u Hrvatskom Leskovcu. Bila je to prilika za nezadovoljnog stanara ovog naselja Nikolu Šeginu da upozori na problem poplava u ulici Pilinka do kojih dolazi nakon svake kiše. Žalostan sam na ovo sve što se događa. Unazad 8 godina ja urgiram zbog ovih poplava ovdje što su radili betonske ove bunare. No gradonačelniku se nije svidjelo što građanin pred novinarima iznosi probleme. Molim vas, dobro. Evo sam. A dajte pustite da radimo. I red je da se jedan put uredi. Hrvatski Leskovac se mora urediti i ovo popraviti. Pa ovo je nemoguće što je od centra počnemo, ovdje su do koljena poplave. I ja sam urgirao već nekoliko puta. Struka radi svoje. Ma kako struka radi svoje kad ne radi? I red je došao da se ovo jedanput napravi kraj. I da se Hrvatski Leskovac, jer smo ga mi zaslužili da bude kak treba, a ne da živimo u džungli. I kanalizacija i voda i sve ostalo. Moramo prigovoriti. Dobro, pregovarati kad budete na sanitara. Može. Kad budete izabrani rad. Dobro, pa idemo tu da možemo sve priključiti što ne valja. Molim vas. U demokraciji, kaže Bandić, postoji procedura. Ima čovjek koji je izabran predsjednik mjesnog odbora koji govori. Ne mogu drugi govoriti posljednji predsjednika mjesnog odbora. Mogu, ali to pričaju vjetar. Oni koji žele govoriti nek se kandidiraju. A zadaća je mjesnog odbora vijeća gradske četiri i gradonačelnika da sluša građane i reši probleme. To je demokracija. Pa ne možemo raditi cirkus o demokraciji. Izvoli predsjednik. Na ovom mjestu, naš početak ulice Pilinke, nalaze se 5 upojnih bunara koji su normalno korištenjem godinama već zatvoreni, nepropusni, prilikom najmanje oborina dolazi do nakupljanja vode. To vam je u ravnini sa ovim nogostupom, znači to je neki 30 i možda više centimetara vode. U tom dijelu, znači mještani ne mogu prolaziti, neki 150 domaćinstava ne mogu prolaziti pješice, teško je s autima, imali smo situacije gdje su i automobili ostajali u toj vodi. Pokušavalo se to još neko puta rješavati, ali pričamo, predani su zahtjevi, tako da li za novim upojenima, da li čišćenje upojenih bunara, tako da to će najbolje struka reći što napraviti. Iz grada se pravdaju da je zbog zakona problem teško rješiv. Zakonom su zabranjena izgradnja i uređenje tih upojnih bunara više, tako da je gradski ured pokrenuo postupak projektne dokumentacije, znači za projektiranje oborinsko odvodnje cijelog naselja kako bi se mogao taj problem riješiti. Znači upojni bunari se više ne mogu raditi i tako da nakon projektne dokumentacije, kad dobijemo znači sve potrebne dozvole, krenut ćemo realizaciju tog projekta isto u Hrvatskom Leskovcu i na drugim područjima koji nemaju još uvijek oborinsko odvodnje. Kad se to može očekivati? Gledajte, dok dobijem projektnu dokumentaciju, dok se to prođe sve, a mi se nadamo do pola godine sigurno. Ako ćemo možda, mi ćemo poslati ekipe na teren da vide da li mogu nešto napraviti sa ovim upojnim bunarima, kažem, ali pošto zakon zabranjuje uopće da se čak i čiste ti upojni bunari, znači da više ne postoje takav način skupljanja oborinske odvodnje, vidjet ćemo da li možemo napraviti nekakvu privremenu mjeru kako bi malo pomogli ljudima da se ovdje ne skuplja voda na kolniku. Rješavanje problema oko oborinske odvodnje stanari Hrvatskog Leskovca još će čekati, no barem su dočekali izgradnju primarne kanalizacije na kojoj su radovi započeli u ožujku, a trebali bi završiti u rujnu, te su vrijedni 15,5 milijuna kuna bez PDV-a. Napravili smo 4 km do sada, ukupno je oko 13,5, investicija je 15,5 milijuna kuna i sa tom ukupnom investicijom cjelokupni Hrvatski Leskovac spojit ćemo na kanalizaciju grada Zagreba, ide na uređaj za pročišćavanje, tako da će ovo naselje biti u potpunosti komunalno opremljeno i korektno izvedeno. Molimo građane za strpljenje, dugo su ovo čekali, nadamo se da će biti strpljivi sada kad će se zatvarati dionica po dionica, tako da ćemo sve skupa ovo ljeto privesti kraju, da na jesen imaju gotovo asfaltirano i uređeno, komunalno uređeno.
Radovi na kanalizaciji malo će poremetiti život stanarima, no život bi nakon toga trebao biti jednostavniji. Od kuće do kuće septička jama je hidrofor, tako da imate praktički jednu cirkulaciju. Nažalost, ali 21. stoljeće da se tako živi. Ali idemo sada napokon, pripadamo napokon gradu. Za sada radovi idu svojim tijekom, dobro imamo koordinaciju sa izvođačima, tako da evo, nadamo se da će kroz ovo ljeto, kada je manje prometa kroz naselje, da će ovaj ključni dio biti zatvoren i da ćemo to čim prije završiti radove, da se može krenuti dok se vrate školarci za predškolsko vrijeme, tako da evo, sve ide svojim tijekom, nadamo se da će tako i završetak biti kako je dogovor. To je to. Ljudi su normalno, znate kako s ljudima kad krenu u radovi, svi smo malo, malo u kopanju, malo u prašini, ali bit će to sve, nadamo se da će to sve biti u redu, tako da evo, to je ono što nam stvarno treba za normalni život u Hrvatskom Leskovcu. Velikim projektom u Hrvatskom Leskovcu zagrebački gradonačelnik želi pokazati da se ulaže i u rubne dijelove grada. U skladu sa politikom grada da se i u centru rade stvari na izvrsnosti urbanoj i estetskoj grada, moramo dizati komunalni standard u dijelovima grada koji nisu baš strogi centar. Zato smo ovdje danas u Hrvatskom Leskovcu da poslužimo stvari komunalne infrastrukture kako Bog zapovijeda. Do sada smo napravili 4 km kanalizacije. Ovo ljeto, naredna 3 mjeseca će biti 13,5-14 km još položeno kanalizacije ispod, iza toga ide vodovod, a najesen ćemo onda to asfaltirati da ljudi mogu normalno funkcionirati. U gotovo 3 mjeseca koliko traju radovi izgrađeno je 3100 metara kanalizacijske mreže. Iz grada uvjeravaju da će u narednih 3 mjeseca izgraditi dodatnih 9830 metara te da će do jeseni sve ulice biti asfaltirane. Zagrebački gradonačelnik pustio u promet lijevo skretanje iz Heinzlove u Branimirovu ulicu. Vozači na Heinzlovoj otvaranje su pozdravili trubeći te uzvicima moglo je to brže jer su se zbog radova koji su trajali više od mjesec dana na ovom križanju stvarale velike prometne gužve. Usput je Bandić obišao i radove na Branimirovoj i trgu Kralja Tomislava gdje se posao privodi kraju. Zagrebački gradonačelnik pustio je u promet desno skretanje iz Heinzlove u Branimirovu ulicu. Neki su bili kritični. Šefe, pozdravljaju vas. A moram ono dobiti. Tamo je ulaz. Rasta, predugo to traje. Predugo to traje. Zbog radova na ovom križanju, a koji su trajali nešto više od mjesec dana, stvarale su se velike prometne gužbe, stoga ne čudi nezadovoljstvo vozača. No odsad skretanje u Branimirovu iz Heinzlove više nije regulirano semaforom, što bi trebalo osigurati bolju protočnost prometa. Napravljen je i lijevi skretač za Branimirovu. Desni skretač je pušten iz razloga, ovaj južni privoz je proširen tako da se dobije jedna dodatna traka za lijevo skretanje iz Heinzlove iz pravca juga u novu Branimirovu ulicu. Sve su to pripreme za puštanje u promet Branimirove ulice na kojoj se izvode radovi na posljednjoj dionici od zavrtnice do Heinzlove. Izgradnja ove prometnice koja će spojiti centar grada s njegovim najistočnijim dijelom Sesvetama traje već 11 godina. Problematičan je bio upravo ovaj posljednji dio na kojem su se imovinsko-pravni odnosi rješavali čak 8 godina. Otkad Zagreba postoji, a to je preko 920 godina, nikada ova Branimirova nije bila spojena. I zato se sada nalazimo na povijesnom proboju Branimirove. Pokušali smo to 2005. 2008. 2015. I sad ćemo to konačno završiti. Posljednja dionica proširene Branimirove u promet bi trebala biti puštena 20. srpnja. Mi ćemo drugog tjedna početi sa finiširanjem ovih završnih slojeva, znači tampona, stabilizacije i asfalta. Uglavnom instalacije su riješene. Ono kako smo obećali je ovako kao što je gradonačelnik rekao, mi se nadamo da ćemo i završiti taj objekat unatoč ovih svih loših vremenskih uvjeta koje smo imali. Polako se privode kraju i radovi na preuređenju trga Kralja Tomislava vrijedni milijun kuna. Građani su zadovoljni novim izgledom Tomislavca, ali žale za starom povijesnom fontanom koja je srušena tijekom radova. Sam ovaj Tomislavac mi se sviđa, velim, jedino me malo smeta kad su srušili staru fontanu, pa sad kao napravit će repliku. Replika nikad nije ko originalu. Zato postoje ti stari objekti da se
malo poprave pa da ostanu kao takve kakve jeste. Sad kakva bo replika, vjerojatno isto kao i ona prije, samo ta replika. No iz grada tvrde fontana se morala zamijeniti. Pa bila je dotrajala, bila je derutna, bila je sva ispucala i zahtijevala je jedan ozbiljni zahvat, to jest rekonstrukciju. Prema tome biti će ista fontana kao što je bila, puno bolja što se tiče same funkcionalnosti. Ovo je prva faza uređenja Tomislavog trga. Druga faza je uređenje samog Tomislavog spomenika i okolica, i okoliša Tomislavog spomenika po idejnom projektu arhitekta Silađina. To zaslužuje nakon 50 godina da se nešto ovdje napravi. Natječaj za uređenje plohe oko spomenika kralja Tomislava raspisan će biti netom nakon završetka radova na zelenoj površini Tomislavca, dakle u kolovozu. Mi ćemo krenuti sada prema idejnom rješenju i glavnom projektu koji je u završnoj fazi u natječaju ovo ljeto, tako da osigurat ćemo sva sredstva u rebalansu i krenuti u izgradnju toga. Iz grada se nadaju da bi radovi na toj drugoj fazi mogli započeti još ove godine. Radovi na Tomislavcu polako se privode kraju. Napravljeni su radovi na kompletne sanacije oborinske odvodnje cijelog parka. Hortikulturalno je evo već sve privedeno skoro kraju, znači samo uređenje, navodnjavanje, kompletna drenaža, zelenih površina. Uređene su pješačke staze obodno na istoku i na zapadu i trenutno je u izgradnji fontana koja je već više od polovice, već skoro 2/3 fontane završena. Ostaje nam ta završna još etapa i do kraja 8. mjeseca bi mi praktički završili sa svim tim radovima. Najavljen je i novi festival Zagreb Klasik koji će zaživjeti upravo na ovom povijesnom zagrebačkom trgu. Grad Zagreb pod pokroviteljstvom našeg gradonačelnika osmislio novi festival pod nazivom Zagreb Klasik koji otvaramo 25. velikim koncertom povodom Dana državnosti. Nastupit će simfonijski orkestar Hrvatske radiotelevizije sa mladim pjevačkim zvijezdama, sviračkim zvijezdama. Bogat program trajaće sve do 2. srpnja, njegov vrhunac bit će nastup dvojca Tu Čelos koji će nastupom na Tomislavcu završiti svjetsku turneju. Uređenje Tomislavca košta će nešto više od 6 milijuna kuna bez PDV-a. Samo sanacija fontane košta 1.600.000 kuna, dok će se za javnu i dekorativnu rasvjetu potrošiti 1.000.000 kuna. U ulici Miholići u zagrebačkoj podsljemenskoj zoni 14 obitelji još uvijek nema pitke vode. Da bi je dobili, naime, potrebno je postaviti podzemno hidroforsko postrojenje kako bi se ovim stanovnicima osigurala osnovna životna potreba. No cijela procedura postavljanja opreme koja bi omogućila dotok vode traje već punih 13 godina. Vapaj stanovnika ulice Miholići za pitkom vodom u zagrebačkoj podsljemenskoj zoni nikako da čuju nadležne službe. Kako su se požalili stanovnici ulice Odboru za predstavke i pritužbe Gradske skupštine, njihov hod po mukama traje već punih 13 godina. A sama procedura za dobivanje pitke vode 7, no oni još uvijek vode nemaju. Naime, da bi se osigurao dotok pitke vode u strmu ulicu Miholići, potrebno je postaviti vodoopskrbni cjevovod s podzemnim hidroforskim postrojenjem. No realizacija istog zapinje. Prvo je, doznajemo od mještana koji nisu htjeli stati pred kameru, problem nastao zbog nedostatka zemljišta na kojem bi se postavio kontejner za smještaj hidroforskog postrojenja. Potom je lokacija pronađena u ulici Medvešćina kod kućnog broja 19G, no do danas ništa nije napravljeno. Valja napomenuti da je za predmetnu parcelu odobrenje dao Gradski ured za prostorno uređenje još 2012. godine. Tada je izrađeni projekt od strane vodoopskrbe i odvodnje, no od onda pa do danas projektu ističe rok, radi se novi, a stanovnici nikako da dobe vodu. Sva kućanstva uredno plaćaju komunalnu naknadu i naknadu za uređenje voda, bez obzira što isti vodoopskrbni cjevovod ne postoji. Dok minimalni trošak dovoza vode cisternom po obitelji mjesečno iznosi oko 1000 kuna. Želimo napomenuti da u ulici Miholići trenutno živi 14 obitelji, od kojih 4 s malodobnom djecom, dok u nekim kućanstvima žive stari i nemoćni ljudi. Očekivali smo da ćemo ljeto dočekati s dovedenom vodom u našu ulicu. Međutim, još se ništa nije počelo raditi, a mi se bojimo da i po drugi put ne prođe rok pribavljenoj dokumentaciji. Požalili su se stanari Odboru za predstavke i pritužbe. Nakon reakcije odbora od početka ove godine, stanari su iz tehničkog odjela vodoopskrbe i odvodnje dobili odgovor da su ishođeni svi potrebni dokumenti.
Požalili su se ponovno stanari ulice Miholić i Skupštinskom odboru. Upit kad će napokon stanari ulice dobiti pitku vodu, odnosno kad će započeti radovi na postavljanju hidroforskog postrojenja, te zašto cijela procedura traje toliko dugo, uputili smo Vodoopskrbi i Odvodnji. Međutim, odgovor nismo dobili. Svečano je otvoren novi sportski centar Dobrodol u Sesvetama. Projekt je to u potpunosti financiran od strane Vijeća gradske četvrti u iznosu od 920 tisuća kuna. Uređenje sportskog centra obuhvatilo je izgradnju igrališta za mali nogomet i košarku kako bi oni najmlađi imali adekvatan prostor za sportske sadržaje. Mještani Dobrodola napokon su dobili sportsko igralište. Budući da nije postojao nikakav rekreativni prostor, upravo su Vijeće gradske četvrti Sesvete i mjesni odbor Dobrodol izdvojili financijska sredstva i napravili sportski centar, a uskoro planiraju i nabaviti novu sportsku opremu te obogatiti centar novim sadržajima. Evo u Dobrodolu smo napravili nogometno igralište, dimenzija za mali nogomet, košarkaško igralište. Ove godine će se mijenjati i krov na mjesnom odboru i tu ćemo napraviti još par sprava za dječje igralište. Znači vrijednost ove investicije ovdje što sad vidite je negdje oko 920 tisuća kuna. Povodom otvorenja centra odigrana je i nogometna utakmica između članova mjesnog odbora Dobrodol te članova građanskog nogometnog kluba Dinama. Sportskim centrom i dodatnim sadržajem podiže se i kvaliteta života mještana. Još imamo tu nekakvih sitnih stvari, napraviti pristupnu stazu prema igralištu, ali mislim da je ovo već sada zadovoljava potrebe mjesnog odbora i tu je svakodnevno puno djece, jer ono važno nam je djecu vratiti na igralište. Moram naglasiti da ovaj mjesni odbor Dobrodol će biti ove godine jedno veliko gradilište, znači od križanja gdje ste sada ušli Vugrovečke pa do Šimunčevečke, gotove su građevinske dozvole, prvi dio je već gotov, negdje oko 4 milijuna kuna će se ove godine što preko grada, što preko malih komunalnih akcija uložiti u mjesni odbor Dobrodol. Otvorenju centra nazočio je i gradonačelnik istaknuvši kako svaka gradska četvrt mora imati barem jedno igralište za najmlađe stanovnike. Pa evo nas ovdje u Dobrodolu, u skladu sa politikom inauguriranog grada, da svaki mjesni odbor, njih 217, ima najmanje jedno igralište gdje se klinci mogu igrati. Osim ovog, u Dobrodolu je u planu realizacija brojnih projekata izgradnje komunalne infrastrukture, vrijednih 4 milijuna kuna. Rubni dijelovi grada Zagreba poznati su jedino po redovnom plaćanju poreza i prireza, istaknuo je predsjednik gradske skupštine Andrija Mikolić. Njegova je to reakcija na probleme građana Gornje Kustošije koji se godinama bore za izgradnju zapadnog ulaza u Kustošijansku ulicu koji bi smanjio prometnu zagušenost, kao i na probleme građana Resnika kojima kuće poplavljuju prilikom svake veće kiše. Na rješavanje oba problema građani čekaju već godinama. U Kustošijanskoj ulici vlada prometni kaos. Naime, zbog širenja grada i povećanja stanovnika otvorena je takozvana brdska zaobilaznica zbog koje se stvaraju svakodnevne prometne gužve. Stanovnici ulice Krvarić iz Gornje Kustošije već godinama apeliraju da se problem riješi. Zbog navedene problematike prvi su se put vijećima gradske četvrti Podsused Vrapče i Črnomerec obratili davne 2004. godine. Žalbu su uputili zagrebačkom gradonačelniku. Vi nemate ulaz sa zapadne strane od strane Vrapča, odnosno Podsuseda u Kustošijansku. Ne? Sada je situacija takva da se ide nekakvom sporednom ulicom Nikole Tavelića tamo kraj crkve, pa ide nekakvom opet, sjeća se k nekakvom uličicom malom, gdje su s jedne i s druge strane parkirani automobili, izlazi se na ulicu Zrinskoga i onda se uz Borovo ide u Kustošijansku, što stvara dodatne gužve i nije prometno rješenje. Za jedno naselje Kustošija koje ima 12.000 ljudi. Konkretno traže izgradnju zapadnog cestovnog ulaza kroz Kustošijansku ulicu jer su prometne gužve u uskim ulicama opasne za stanovnike. Ta rijeka vozila po doista neadekvatnim prometnim uvjetima, što je stvarno nedopustivo. I mislim da grad uopće ne zanima ta problematika. To što nema tamo pločnika, to što nema da djeca idu u školu pa moraju hodati, oni jure brzinom, znate kakvom, ne? Jer njima je to samo jedan mali dijelić na svom putu
do, na primjer, do Markuševca, ne, ili do nove bolnice. Ja? Kako navodi Blažek, prema neslužbenim informacijama, sjeverno od Ilice, Maksimirske ulice i Dubrave živi 300.000 ljudi, što dovoljno govori o prometnom pritisku na takozvanu brdsku obilaznicu. Sada možete misliti kakva je veza na, po uličicama, to su vam tamo Vrapčanska, pa onda ide ulica Krvarić, pa ide gore Mikulići, pa nastavlja se Šestine. Tu se na neki način, ništa ne događa, niti se pokazuje bilo kakvi interes. Iako su dobili podršku dvaju vijeća, već 12 godina ništa se po tom pitanju nije pokrenulo. Pomoć im je obećao predsjednik gradske skupštine koji je najavio obilazak svih gradskih četvrti. Nedopustivo je da čovjek od 2004. godine se dopisuje sa predstavnicima gradskih ureda i da nema odgovora. I dok stanovnici Gornje Kustošije muku muče zbog prometne zagušenosti, u Resniku se još uvijek bore s lošom komunalnom infrastrukturom zbog kojim prilikom svake jače kiše poplavljuju kuće. Evo i sad ja imam vreće pijeska oko svoje kuće. Zadnji puta kad je ono bilo prošli tjedan, nema u roku 40 minuta voda je bila u kući. Mi imamo kanalizaciju, normalno FI 26 to ne može nešto podnijeti, a ona je glavna kanalizacija. Prvo se uopće ne čisti po glavnom Resniku, ne čisti se. Mi plaćamo i tako slivne vode, građevinske dozvole, sve to u redu. Ali nešto mi se čini da to nešto ne ide baš kako treba. Požalila se građanka i na loše izvođenje radova. Zadnji put kad su k nama radili, onda su nam lijepo izbetonirali rupu pred ovom kućom i ostavili. Ja sam radila, suprug je doma, on je ratni vojni invalid, ja dođem, ne mogu unutra. Kaže, dečki su rekli da mi to moramo, da je to naše. Znači, podigli cestu, iz rupu iskopali, i sad smo mi morali poslije pobetonirati. Osobno ću zvati da provjerim zbog čega se problem pojavljuje, rekao je zabrinutoj građanki predsjednik gradske skupštine, te dodao. Svi rubni dijelovi grada Zagreba, to ste vi kao Resnik i ja kao iz Dubrave, smo poznati u gradu Zagrebu samo po redovitom plaćanju poreza i prireza. Tako je, da ne bi slučajno mašili. A ne vraća nam se adekvatno u kvartove ono što bi trebalo. Svoj mandat iskoristit ću upravo kako bi upozoravao na te nepravde, zaključio je Mikulić. No neki građani nude i konkretna rješenja. Tako je gospodin Mijatović izradio program sanacije komunalne infrastrukture za Gornji grad koji je uputio vijeću gradske četvrti, a oni opet skupštinskom odboru za prostorno uređenje. Mijatović nudi konkretna rješenja, a podršku za program tražio je i od predsjednika skupštine. Ja sam predložio da se isto tako donese urbanički plan uređenja Gornjeg grada i Kaptola. Zašto? Iz dva razloga. Jedan je razlog stanje postojeće infrastrukture i stanje uopće objekata, oni su postali potpuno devastirani i ne odgovaraju. S druge strane, instalacije u Gornjem gradu su najstarije u cijelom gradu. One prve datiraju iz 1887. godine. A broj stanovnika Gornjeg grada i standard života danas je bitno veći. Rekonstrukcija ovog dijela grada stoga je nužna, no sredstva za obnovu infrastrukture mogla bi se tražiti i u fondovima Europske unije. I to se radi samo o sanaciji objekata i infrastrukture, tako da ti objekti i infrastrukture mogu dalje živjeti u onim vrijednostima, koje, odnosno valorizirani vrijednostima koje su priznate. Evo, to su bili motivi. Poštovani gledatelji, gledali ste posljednju ovo sezonsku emisiju Pravog pitanja. Želimo vam ugodno ljeto i što je moguće manje problema.